Kada su u blizini silosa i tvornice stočne hrane u lipnju prošle godine započeli zemljani radovi, mnogi Đakovčani to nisu ni znali. Teški strojevi su za vrlo kratko vrijeme iskopali 100 kubika zemlje za temelje novog pogona za doradu sjemenske robe PIK-a Đakovo. Zatim su nastupili betonirci koji su izradili postolja za montažne hale da bi već za nepuna 2 mjeseca na ovom mjestu nikli kosturi hala izrađeni od elemenata prenapregnutog betona. Istovremeno zida se i zgrada sušare za sjemenski kukuruz. Već u jesen iste godine pristupa se montaži postrojenja sušare. Pogon je građen u suradnji sa Institutom za oplemenjivanje i proizvodnju bilja Poljoprivrednog fakulteta u Zagrebu i treba osigurati kvalitetnu sjemensku robu, ne samo za kombinat i kupce sjemena u zemlji, već i za inozemstvo. Ove godine oko 70% dorađenog sjemenskog kukuruza namijenjeno je izvozu. Ukupna ulaganja u ovaj objekt iznose 950 milijuna starih dinara. Početak berbe kukuruza novi pogon dočekao je u punoj pripravnosti. Sjemenski kukuruz bere se u klipu i ove godine radi izvanredne raspašenosti njiva, gotovo sva količina sa 520 hektara bit će obrana ručno. Snimili smo vrijedne učenike osnovne škole Josipovac na poljima Krndije, koji su u šali, ali pažljivo brali kukuruz i na taj način došli do novca za ekskurziju. Sušara za sjemenski kukuruz kapaciteta je 30 tona za 24 sata ili oko 2500 tona u sezoni berbe. Proces dopreme, sušenja i otpreme je mehaniziran, dok automatski uređaji usmjeruju topli zrak u komore gdje temperatura ne smije biti viša od 40 stupnjeva Celzijusa. Osušeni kukuruz trakom se doprema do runilice, a zatim u susjednu halu gdje se čisti, kalibrira i zaprašuje na vrlo savremenom postrojenju koje je uvezeno iz Francuske, a služi za čišćenje i doradu svih drugih vrsta biljnog sjemena. U perspektivnom programu je predviđeno proširenje sušare za daljnjih 2500 tona, kao i izgradnja silosa za prijem 500 vagona nedorađenog sjemena. Još jedna izgradnja dovršena je jesenas u Đakovu. U rekordnom vremenu asfaltirane su ceste u ulici Nikole Demonje i Matije Gubca. Već raniji planovi za ove radove ove godine su izvedeni sredstvima koja su odobrena za doček britanske kraljice Elizabete II.
koja je 20. listopada u pratnji muža princa Filipa i kćerke princeze Ane posjetila Đakovo. Uređen je i put do Ivandvora, ergele centra za selekciju konja poljoprivredno-industrijskog kombinata Đakovo. Izgrađeno je oko 2 km šljunčane ceste. Restoran u prenoćištu ugostiteljskog poduzeća Grozd već odavno je zahtijevao temeljito uređenje. Ove jeseni kolektiv ovog poduzeća izdvojio je u tu svrhu oko 20 milijuna starih dinara. Vlaga je uništila zidove i pod, koji je mjestimično već bio istrunio. Pod je izvađen i cijela površina betonirana. Kako su ti radovi iziskivali velike troškove, članovi kolektiva donijeli su odluku da dobrovoljno rade one poslove koje ne mora obaviti stručna radna snaga. Tako su radili preko 250 radnih sati na uklanjanju starog poda i betoniranju. Posebno su se istakli omladinci, učenici u privredi. I ostali dio zgrade je također uređen. Kuhinja, sobe za izdavanje i kupaonica za goste koji noće u prenoćištu. Nakon što je restoran uređen, nabavljen je i novi namještaj. Ovako preuređen restoran predstavlja ugodan kutak za građane koji se žele osvježiti nekim pićem. Sada još pred ovim kolektivom stoji i uređenje vrta, čime će se započeti na proljeće.